A o ovoj temi nastavljamo razgovor s mojim gostom. To je predsjednik Hrvatske obrtničke komore Dalibor Kratohvil. Dobar dan, dobrodošli gospodine Kratohvil. Dobar dan, lijep pozdrav. Evo, razgovaramo sad jutros oko toga prijeti li Hrvatskoj nova spirala poskupljenja nakon najave rasta cijena struje i plina sa strane obrtnika. Što vi kažete? Sa strane obrtnika da u razgovorima ovog ljeta sa našim strateškim partnerima u našoj zajedničkoj nabavi, prije svega tu su distributeri električne energije i plina, cijene subvencionirane energije sa 1.9. koji je bio najava da će se možda i ukinuti, tvrdili su nam da će doći do znatnog rasta cijene energije upravo za malo poduzetništvo i obrte i na ovu najranjiviju skupinu u kojoj se i tiču subvencije na energiju. I imali smo jednu veliku zabrinutost, jer to je trebalo enormno negdje oko 70-75% cijene energije rast. Gledajući cijene energije u EU, ako se ne varam, mislim da samo Mađarska ima nižu cijenu energije od svih članica EU i postala je kod nas ovoga ljeta i velika zabrinutost ukoliko dođe do ukidanja subvencija na električnu energiju i plin, da će doći do enormnog poskupljenja struje. Moramo kazati da povećanje od 10% koje su u 7. paketu mjera najavila Vlada Republike Hrvatske, 6,5% u studenome, pa razlika u narednih 4 mjeseca, nije toliki veliki udar. Svako poskupljenje nosi određenu zabrinutost kod obrtnika, ali svakako je, nekako smo je lakše prihvatili nego da nam je ukinuta subvencija i da je ona rasla između 80%. Da, vi ste apelirali na vladu da to svakako zadrži. Sad kad ste spomenuli nosi jednu novu kovanicu, premijer ponavlja ovih dana, da misli da je to nosivo poskupljenje od 10%. Pa je li nosivo za obrtnike, kao što on kaže? Pa gledajte, kad se vratimo malo blisku prošlost, ulaskom Hrvatske u šengenski prostor, eurozonu i cijene koje su rasle, inflacije u tom periodu, mi smo često obrtnici bili susretali sa optužbama za neopravdano podizanje cijena. Mi smo od prvog dana u Hrvatskoj obrtničkoj komori u to vrijeme za sve naše obrtnike tvrdili da do neopravdanog poskupljenja cijene naših usluga i proizvoda nije došlo. I naravno da svako poskupljenje, naravno svaka subvenciju, svaki paket mjera smo vlade pozdravili, ali naravno da svako poskupljenje možemo očekivati određenu zabrinutost kod naših kolegica i kolega da će doći do određenog poskupljenja. Normalno kada ti rastu ulazni troškovi, naravno da ti moraš i gledati da opstaneš i da radiš, da zaradiš, da preživiš. Naravno u svojoj kalkulaciji, svoje računice rada, svojih usluga, napraviti određenu kalkulaciju da si solventan. Naravno da svako poskupljenje, svaki rast troškova, pitamo se da li možemo i trebamo dizati cijene. Ja vjerujem da je ovo što sam vam i rekao, 10% kroz 6 mjeseci nije toliki udar na rad obrtnika, da je recimo bilo 75 ili 80% i naši obrtnici kao jedna stvarno odgovorna grana gospodarstva u Republici Hrvatskoj uvijek su realni u toj priči. I svakako ja iskreno vjerujem, ne mogu tvrditi, ne mogu to znati, ali vjerujem da do velikih enormnih poskupljenja neće, jer danas obrtnici ne rade za ekstra profite, ne rade megalomanski, ne traže ekstra dobit, nego danas se obrtništvo svodi na to da ljudi žive u realnom vremenu i prostoru u kojem mi jesmo. Kažete da neće doći do enormnih poskupljenja, ali onda mislite da će doći do nekih malih poskupljenja, kaže gospodin Jakopović i neki dan i sada u razgovoru za naš novi dan da on očekuje neko fino ugađanje, fine tuning cijena eventualno. Rekao sam vam, naši obrtnici su vrlo pragmatični, vrlo realni i upravo tih 10% vjerujem upravo to, ako i bude, bit će neki kozmetičkih zahvata koje iskreno vjerujem ne bih trebao na udar građana biti velik. To je ono što ja osobno mislim, a tek će nam to vrijeme koje dolazi. Teško da, ne znam, može urar reći da su narasli troškovi. Pa, mislim, ok, može da mu je skuplji plin ako se grije na njega. Moram naglasiti da obrtnik je u dvostrukoj ulozi. On koji nudi svoje proizvode i usluge, ali također i onaj koji potražuje. I uvijek u tom lancu smo, naravno uvijek je krajnji korisnik naš kupac, naš klijent, ali obrtnik je taj koji treba. Određeno je naravno da mu diktira cijenu i ulaznih troškova, sirovine, energije, svega ono što nosi zaokruženu priču pod njegovog poslovanja. Da, ali sad smo čuli ovdje da je tu pitanje marži kad se radi o onima koji te proizvode distribuiraju dalje, da negdje su i do 200%, na to se žale proizvođači. Ima li takvih slučajeva i obrtništvu da neki koji možda rade malo prodaji tu nabijaju marže koje su izvan logičnog? Mi znamo da od 1. srpnja prošle godine Zakonom o regulaciji rada nedjeljom upravo je
pogođena najmanja i najranjivija skupina, to su male obiteljske trgovine, naši cvjećari, svijećari i oni si ne mogu dozvoliti takav luksus dizanja marže 200% jer vi jako ovisite o tržištu, ovisite o svojim klijentima. Naši ljudi, naša država i naši građani nisu ekstra bogate građanstvo koje može reći da ga nije briga koja je cijena i svako pazi jako dobro na svoj kućni budžet. Naravno da to znadu i obrtnici, naravno da se ne mogu ni igrati sa svojim poslovanjem, neopravdanim dizanjem, što vi kažete 200% marži, očekivati da će mu klijent ili kupac i dalje dolaziti u njegu, da li to bilo u trgovinu, u njegovu urarsku radnju, kako ste rekli, ili bilo koju drugu vrstu. Da, vi ste rekli da ne očekujete to poskupljenje, ne očekuje ga ni vlada, kažu i analitičari da se ne bi to trebalo očekivati. Međutim, građani tome ne vjeruju. Kad god ih pitamo ovih posljednjih 5 dana od kad je vlada donijela ovaj paket, oni kažu, rekli su to i prije, pa na kraju je to sve išlo preko naših leđa. Zašto oni tako razmišljaju? Onda ako se to nije dogodilo, svjedočili smo tome da jednostavno kažu, ne znam, svi pekari, plin nam je skuplji 10%, sad ide sve ne 10, nego onda to bude 15%. A onda kad neke stvari idu dolje, nikad se ne dogodi da i te cijene idu dolje. Pa što se tiče ovoga dolje, to rijetko kad se susrećemo s time. Ja vam moram kazati jedan vrlo važan segment da cijene rada u obrtništvu su snažno rasle u protekle 2 godine. Obrtnici i poslodavci su bili jako dobro svjesni ukoliko adekvatno ne plate svoga radnika da će mu taj radnik otići. Otići kod drugog poslodavca ili otići u zapadne zemlje Europe je izbor samoga čovjeka koji radi kod vas. Cijene rada su u obrtništvu snažno rasle i svakako da ima puno segmenata koji naš krajnji proizvod objedinjuju. Znači znamo, ako pričamo nije samo cijene energije, cijene sirovine, cijene, znamo i kriza pomorskih puteva iz Kine, iz bilo kojih drugih zemalja u kojima Hrvatska uvozi, koliko su rasle određeni proizvodi. Puno je segmenata u igri da bi mogli donijeti nekakvu konačnu rješenje ili ne znam, konačno reći neće poskupiti ili hoće. Ja iskreno vjerujem ovim projekcijama, onaj naš opravdani strah ukidanja subvencije da će energenti rasti 80 i više %, nije se dogodilo što smo mi prije svega tog zadovoljni da smo ostali u toj najranjivijoj skupini. Dobro, shvaćate li vi, kao što kažu iz vlade, da jednom mora doći kraj subvencioniranju i da je vrijeme te jeftine energije prošlo, odnosno da je to poskupljenje, rast cijena dugotrajniji i da se neće vratiti na staro i da jednostavno i građani, a onda i obrtnici u nekom trenutku moraju osvijestiti to da će to biti skuplje. Apsolutno smo mi toga svjesni. Mislim da je obrtništvo u povijesti to i pokazalo. Često se zna referirati na našeg jednog obrtnika koji je obrt proslavio prošle godine 130 godina, koji je rekao da je njegov obrt proživio razne političke sustave i puno država na ovim prostorima, ali da njegov obrt još uvijek, a čovjek je kovač. Uvijek radi i egzistira zahvaljujući svojim nasljednicima, sinovima koji su nastavili raditi u obrtu i obrtnici su svjesni da subvencije neće trajati do vijeka, da su subvencije pomogle obrtništvu. Mi imamo snažan rast obrtništva u Hrvatskoj. U ovom trenutku brojimo preko 120.000 obrta. Obrti se na razini jednog mjeseca 1000 novih obrta se otvara. Ljudi se vide u obrtništvu, vide se da mogu sudbinu svog života i svoje egzistencije uzeti svoje ruke. I svakako su ti pozitivni trendovi. Da obrtništvo treba skrbi, brigu treba. Upravo danas, sutra, ili kada se to već dogodi, ukidanje tih subvencija, mi upravo vidimo u smjeru poreznog rasterećenja i administrativnog rasterećenja za obrtništvo u kojem bi bile mjere kompenzacija za upravo subvenciju u kojima se danas obrtništvo nalazi. Pa vidite li nešto od toga u novom poreznom paketu koji vlada priprema? Pa svakako 2025. godine, ono što moram naglasiti, 120.000 obrtnika, 56% je obrtnika paušalista. I upravo u ovom paketu mjera od 1. siječnja sljedeće godine paušalni prag oporezivanja ide na 50.000 eura. U ovom trenutku s tom mjerom mi smo od zemalja članica EU jedna od država koja ima viši stopu ulaska u PDV. Vidjet ćemo što će i druge države članice EU u sljedećoj godini donijeti vezano za paušalno oporezivanje i na taj način svakako da to podržavamo. Tražili smo mi i obrtnici, uvijek tražimo više. Tražili smo 60.000 u svojim zahtjevima, evo država, to je Ministarstvo financija. Ja mislim 70 traži. Pa da, jedno su želje i pozdravi, a drugo je realna stvar. Znači mi tu mjeru svakako podržavamo. Jer konačnici ulazni troškovi paušalnih obrtnika su rasli. Naravno, ulaskom u sustav PDV-a toga obrtnika, on mora ući u sustav PDV-a i njegove sve usluge i proizvode koštaju 25% više. Ko će osjetiti? Osjetit će naši građani, naši sugrađani, konzumenti naših usluga i proizvoda. I svakako da takvu mjeru porezne reforme
pozdravljamo. Vidjet ćemo što će nam vrijeme ponositi, da li ćemo kao Hrvatska obrtnička komora u bliskoj budućnosti tražiti još veći prag povećanja ulaska u PDV, ali smatramo da je to jedan dobar put upravo u tome da građani ne osjete velike cijene rasta usluga i proizvoda hrvatskih obrtnika. Rekli ste da tu su i porezna davanja, onda i neke administrativne prepreke. Dio priče vladine oko poreza na nekretnine i njegovo uvođenje je to da se onda može s druge strane rad manje oporezivati. Mislite da će to dovesti do toga ako se taj porez uvede? Pa mi u ovom trenutku nemamo konkretno ono što će vlada, što će Ministarstvo financija stvari staviti na stol, kakvu vrstu poreza, pa onda je u ovom trenutku to i nezahvalno i uopće komentirati kad vidimo što će vlada donijeti. Ono koje su projekcije koje smo mi mogli iščitati svakako da će to oporezivanje, pogotovo kada govorimo sad o kućama za odmor, ljudima koji se bave iznajmljivanjem, koji su oporezivani kao kuće za odmor, ako se stavi u rang oporezivanja, iznajmljivanja za dugotrajni najam, sigurno značajno rasti upravo ta porezne obveze i onda kažemo kada te mjere, kada ti pravilnici, zakoni budu donešeni, možemo o tome onako argumentirano i čvrsto obrazlagati ih. Dobro, a sam porez što se obrtnika tiče u smislu toga da vjerojatno neki imaju više nekretnina i slično, kako će se odraziti, odnosno jeste li vi za ili protiv tog poreza? Pa ja mislim baš ovdje kod vas u jednoj emisiji kada je bilo pitanje o oporezivanju nekretnina i pričali smo ovdje kada sam rekao da sam za to oporezivanje ako neko ima 20 apartmana i da smatram da bi država tu trebala ubrati određene sredstva ili lokalna samouprava, kogod već, ali nisam za to da se oporezuje obitelj koja ima u svojoj stambenoj jedinici apartman na katu ili u prizemlju, bilo gdje. Što se tiče, kažem vam, vidjet ćemo koliki će uopće razrezi tog poreznog oporezivanja biti, koliki će to udar biti na obrtništvo, na poduzetništvo u Hrvatskoj i naravno mjere kompenzacije koje će ja vjerujem nakon toga uslijediti upravo na tom poreznom rasterećivanju. Da li plaća naših zaposlenika ili samih oporezivanja dobiti obrtnika, poduzetnika, to ćemo tek vidjeti u narednom periodu. Kažete raste obrtništvo, rekli ste 1000 novih obrta mjesečno, to je 30-ak nešto više na dan, je li tako? Pa ako prilična brojka. Pa zašto je to tako? Evo čitam u novinama neki dan, ljudi odustaju od faksa, rađe idu u vodoinstalatere, bez podcjenjivanja ili preuveličavanja nečijeg posla. Apsolutno da ono što nas iznimno veseli, da broj upisa mladih ljudi, osnovnoškolaca u obrtnička strukovne zanimanja raste i da se svijest kod građana, kod roditelja mijenja da obrtnička zanimanja nisu ništa manje vrijedna od drugih srednjoškolskog obrazovanja i naravno kada vidimo da snažan broj rasta obrta još uvijek je potražnja za obrtništvom upravo to što ste rekli, vodoinstalaterima, keramičarima, monterima, klima uređaja i grijanja je velika, veća je potražnja od ponude i naravno da ljudi vide svoj prostor i naravno čovjek ono što svojim 10 prstiju može vještinom, svojim znanjem, svakako je neprocjenjivo. Zato me raduje taj podatak, prije svega što vjerujem da ima prostora za svakog u Hrvatskoj, da nije potrebno iseljavati iz Hrvatske, posla u Hrvatskoj ima. Danas zaposlenje nije teško naći, a rekao sam vam i u uvodu, danas su i poslodavci vrlo dobro svjesni ako adekvatno ne plate svoga radnika proći. Tako da vjerujem da je ovaj trend pozitivan upisa u strukovne škole će se nastaviti i mi kao Hrvatska obrtnička komora, to govorim često u medijima, smo praktički jedna takva vrsta organizacije koja već 30 godina se zalaže i brine o obrtništvu, to jest o strukovnom obrazovanju i moramo naglasiti da ovu reformu strukovnog obrazovanja snažno podržavamo. Upravo tome smatramo da su u strukovnim školama, u obrtničkim školama djeca, mladi ljudi kada to odluče trebaju više znanja steći praktično nastavom nego teoretsko. Hoće to konačno doći. Koliko shvaćam, na godinu je plan da se taj novi kurikulum uvede. To dualno obrazovanje, o tome se priča već po uzoru na Austriju, ne znam, Njemačku, 3 desetljeća, da. Da, mi imamo model koji se djeca obrazuju u našem, koji podržava Ministarstvo gospodarstva, to je jedinstveni model obrazovanja u kojem djeca koji su odlučeni na obrtnička zanimanja imaju više sati naukovanja, što je iznimno važno jer iz jednog praktičnog razloga dijete će puno lakše naučiti filetirati ribu ako u jednom restoranu ili jednom hotelu, nego to raditi preko laptopa ili preko nekoga, ne znam, uređaja bilo kojeg drugog. Dijete koje dođe u stolarsku radionicu sigurno će kada uzme komad drveta u ruku puno lakše savladati znanja izrade prozora, vrata, stola, stolice, nego da to uči preko laptopa. Zato smatramo da opći teorijski predmeti kojima se sada
djeca uče u srednjim strukovnim školama, trebalo bi biti u nekim drugim školama, da li to gimnazijskim smjerovima, da li to u osnovnom obrazovanju. Moramo reći da mi u Hrvatskoj obrtničkoj komori već dugi niz zagovaramo i jednu dobru reformu osnovnoškolskog obrazovanja, jer smatramo na uzoru na zapadne zemlje gdje osnovnoškolsko obrazovanje traje 9 godina, gdje bi ta djeca upravo u osnovnoškolskom obrazovanju stekla opća teorijska znanja. A onda i to dijete izlazi s godinu dana više zrelije, da može se, ili ti mladi ljudi u tom trenutku ni ne znaju, velika većina njih, gdje bi i šta bi u svom životu radili, što bi bili. Ipak smatramo da bi godinu dana više tom djetetu dala mogućnost da odluči se što želi biti u životu. Evo nešto priprema gospodin Fuchs s predškolskim obrazovanjem, pa bi to onda bilo to, samo bi se drugčije zvalo, vidjet ćemo hoće li to zaživjeti. Ali ovo dakle stupa na snagu onda sljedeće godine. Iskreno vjerujemo, ako ne bude neki tektonski... Pa mislim, rekli su oni 2027. da će biti ovo sa jednom smjenom, pa sad već polako vidimo da to se... Ima određenih otpora, određenih struktura i meni je to potpuno jasno, jer ako daš više sati naukovanja, neko će u teoretskoj predmetu izgubiti. Naš stav je u Hrvatskoj obrtničkoj vrlo jasan. Više praktične nastave, više naukovanja. Želimo da djeca kad završe obrtničku školu da budu spremni za tržište rada. Upravo to, izlaskom iz srednjoškolskog obrazovanja nudi im se široka lepeza. Da li žele nastaviti dalje svoje usavršavanje i obrazovanje, da li se žele okušati u svijetu rada ili, daj Bože, kroz godinu, 2 dana otvoriti svoj vlastiti obrt i krenuti svojim putem. Što se tiče toga, onda je zanimljivo što i kako djeca biraju zapravo na koji način u koju će školu ići i onda je to naravno vezano i uz ovo naukovanje o kojem govorite. Je li to uređen sustav neki? Prije se znalo događati da tamo ljudi djeca idu na praksu pa nose marendu i idu po kave, a ne da ih neko nauči nešto. Gledajte, intencija je svakoga obrtnika koji uzme dijete na naukovanje da od njega napravi dobrog radnika. Prvenstveno prije svega da ga on može danas sutra zaposliti i imamo često praksu upravo zapošljavanje, to je primanje naučnika na naukovanje, da ta djeca, intencija je poslodavca, to je vlasnika obrta, to dijete ostane kod njega raditi, ako je kvalitetno dobro, ako ima volju, želju i ako stekne određeno znanje. I naravno da imamo svakakvih situacija, ne možemo ni bježati ni od toga, ali moram naglasiti ovdje da imamo i svakakvih djece odgojenih na neki drugčiji način koji često nas znadu zvati nas i obrtnici, poslodavci koji kažu uzmem dijete na naukovanje, ne dolazi na naukovanje. Imamo raznih situacija, ali puno što mene veseli pozitivnih nego negativnih. Dobro, hvala vam gospodine Kratochvil što ste bili gosti na Studio Živo.